A joj, koji dobar zaključak sam upravo čuo. Nevjerojatno. Bavit ćemo se s ovim, radi se o investiranju, radi se o ulaganju i bilo bi dobro da ostanete. Vraćamo se za 9 sekundi i nećemo dugo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme, ako pratite kriptovalute i kripto teme, ljudi na pravom ste mjestu, želim vam dobrodošlicu, evo jedno moje osobno mišljenje, uvijek je osobno mišljenje, zato jer ništa ovdje nije financijski, ništa nije kripto savjet, tako da to ste se već vjerojatno navikli i već znate. A ovo čak nije ni moje osobno mišljenje, nego ću reći tuđe mišljenje, a ja ću ga prokomentirati. Ovo je izrekao Ran nojner. prvi put sam ovo čuo i svaka mu na ovoj rečenici, a rečenica slijedi ovako, nisu ljudi ovdje da investiraju. Nisu ljudi ovdje zato jer su investitori. Oni su ovdje samo ket kazino kockari. Oni su ovdje misle da će kao u kladionici kao u kazinu uložiti odma sad bom preko noći eksplozija puta 10, puta 20, doviđenja i idemo dalje. I onda je pokazao vama što je stavio, ovaj ovdje ovaj ovdje nalog je stavio kao da je diversifikacija jako važna i kaže evo kako je on to rasporedio. 10% u Solani, 10% u Ethereumu, kaže Anselm Sket, 30% Renato Šamec. Hvala ti lijepo, brate. Šta sam htio reći? 20% Vitalik Sket, 15% Sailorov alligator 10% Kobi Ket i tako dalje. Šta ovo znači? Diversifikacija ne znači rasporediti sve ono što imate u šitare i moliti boga da jedna prođe dobro. Što je rekao jedan moj prijatelj, kaže samo da maknem ovo, Jani isto, do dobrodošao Jani, kaže jedan moj prijatelj, kaže pa prate, ovo je kripto svijet postao doslovno kao kazino. Kaže ja tamo odem stavim na sve brojeve i molim Boga da me pogodi na neki pa da ja tamo obogatim se. A kaže, preko puta mene sjedi neki motherfucker sa strategijom, on izađe, on izađe sa deset tisuća, mi svi drugi izgubimo. A kaže, pa kako, pa što je on to pametniji od nas? A kaže, onda smo shvatili, mi nemamo ni strategiju, ni znamo što radimo. Eto tako, čuli da je neko dobio, pa išli i mi dobiti. I najčešće smo mi svi hrana za te velike koji znaju kako se to radi. Koji imaju strategiju, disciplinu. U ovoj priči, Ljudi trpaju u sve i svašta misleći da će baš to preko noći eksplodirati. I što se dogodi? Depresija, crvenilo, kad, kad bitkom padne malo dolje pa povuče sve za, za sobom, recimo kao što je danas, svi su nervozni, svi su depresivni, svi bi voljeli možda kupovati na popustu, a nemaju. Zašto nemaju sad za kupovinu na popustu? Pa nisu bili disciplinirani, nemaju rezerve, nisu disciplinirano odvajali 20-30% sa strane, pa ako se dogodi neko crvenilo da kupe... Uh, Panika ih hvata kad pada, a oni iskusni, oni koji znaju što rade, njih ne hvata panika kad kvalitetnim projektima cijena pada. Pada, pada cijelom tržištu cijena pa eto palo i kvalitetnim projektima, a oni to iskoriste kao priliku za shopping. Oni ne plaću kad cijena pada ako vjeruju u projekt. Dobro, mi smo ovdje ipak u okruženju gdje ljudi kad vide da, da, cijena nekom projektu pada, za njih je to smak svijeta, gotovo, dampalo nas, pokralo nas, izvaralo nas i tako dalje. Međutim, to je tržište i onda morate odlučiti da li na tržištu želite sudjelovati kao investitor koji donosi strateške odluke ili kao impluzivni kockar. Hvala vam lijepo, vidimo se večeras u live streamu u 8 sati za Jumbo članove.